Dobro večer, moje ime Sven Dominković, ja radim za organizaciju koja se zove Helvet Tasket Švicarske. Implementiramo novi projekat koji se zove Moja budućnost. Bavit ćemo se zapošljavanjem mladih, bavit ćemo se o tom pitanju koje su vaše želje, koje su vaše motivacije. Danas mi je izuzetno drago da smo ovdje prvi puta na prvom eventu ovdje u Širokom Brijegu. U sklopu projekta dvogodišnjeg Moja budućnost mi danas organiziramo Info dan gdje ćemo predstaviti konkretnu ponudu za mlade od, ajmo reći, od maturanata, nezaposlenih, mladi koji žele investirati u sebe i formirat ćemo već početkom ožujka grupe budućnosti, tako smo i nazvali, baš zato što ćemo govoriti u ta tri mjeseca koliko će obuka trajati i te grupe funkcionirati o tome što su poslovi budućnosti, pružit ćemo neku vrstu malo profesionalne orijentacije i završiti sa konkretnim treninzima u suradnji sa nekim kompanijama i biznis sektorom u smislu podizanja vještina koje bi im trebale vrlo konkretno osigurati ili neke mogućnosti prakse ili konkretnog zaposlenja ili pak nekog proaktivnog dalje razvoja njihove karijere. Cijeli ovaj projekat bi trebao nekih 720 mladih uključiti u 4 općine i grada, među kojima je i grad Široki Brijeg. I ovo je prilika danas da upravo prezentiramo što se to sve nudi u suradnji sa gradom i sa lokalnim institucijama, vijećem mladih, školama koje su također uključene i kao jedna onako netipična, inovativna i alternativna, da kažem, edukacijska forma koja bi mladima trebala omogućiti, nadam se, i bolju poziciju na tržištu rada. Dakle, ova obuka nije u startu zacementirana samo na jedan sektor, nego u prvih 5 tjedana oni će upravo analizirati kombinaciju svojih ambicija, talenata i onoga što je u dugoročno, ajmo reći, isplativo. Naša već procjena je naravno IT sektor i tu već imamo suradnju s određenim IT kompanijama koje su vrlo voljne i zainteresirane za suradnju, a ujedno školske nastavni planovi i programi baš i ne nude vještine za tu oblast. Drugi sektor je turizam i ugostiteljstvo, posebno kad govorimo o Čitluku, Trebinju, možda ne u Širokom Brijegu. Da li to je još metalska industrija, da li su tu još agrobiznis u nekom inovativnijem, modernijem smislu, dakle vrlo je široka lepeza, ali nekako mi se u Širokom Brijegu čini i sama tema poduzetništva i uopće mladi koji pokreću neke svoje biznise da apsolutno ima mogućnosti, što znači da oni u toku ova tri mjeseca će se moći profilirati i bit će onako skrojeno u sukladno njihovim interesima i eksterno će se, znači, dati trening provajderi koji će omogućiti upravo usavršavanje u ta tri mjeseca na bazi, jel, i njihovih želja, ali i onoga što je dugoročno, ajmo reći, isplativije. Ideja je u startu u prvih 5 tjedana da uopće pogledaju šta su to vještine koje se danas i sutra posebno traže, da profiliraju se u toj profesionalnoj orijentaciji na neki sektor ili područje i da ispitaju sebe, a onda naredna 2 mjeseca, znači nakon tih prvih uvodnih, će biti profesionalni trening uz mentorsku potporu i mogućnost, kao što ste rekli, da li je to pozicija možda i u okviru prakse, da li je direktno učenje kroz rad u nekoj tvrtki. Dakle, tu će biti kombinacija i ono što meni onako zanimljivo kao neko ko se već bavio ovim 15. godina je upravo što je skrojeno u zavisnosti u ta tri mjeseca u njihovim osobnim preferencijama, interesima, znači nije šablonski, nije treba nam 5 kuhara i to je to, nego će biti prilagođeno upravo, i to je možda jedna onako vrijednost ili drugačije od sličnih programa onaj u BH. I ono što je još važno, važno nam je tu u okviru ovog programa će biti jedan inovacijski dan u smislu davanja upravo tih poduzetničkih ideja i mogućnost kombinacije stvaranja partnerstva i sa lokalnom zajednicom, institucijama, gradom, potencijalnim investitorima, dijasporom. Dakle, ima tu malo i širi kontekst, ali ajmo ovako zaključiti, znači kroz ta tri mjeseca da potpuno drugačije počnu razmišljati u smislu svoje pozicije na tržištu rada i da budu na neki način naoružani nekim novim vještinama, znanjima i kontaktima u poslovnom svijetu. Jedva čekamo da krene projekt i nadamo se da će biti dosta prijava, jer stvarno ovo je velika mogućnost i ima dosta potencijala da
se omogući mogućnost lakšeg zapošljavanja mladih u Bosni i Hercegovini, pogotovo u lokalnim gradovima, znači pošto je za široki, mi ćemo rad i da ćemo sve od sebe da pokušaju naći ovdje posao, znači povezat ćemo se s lokalnim firmama i ostalo. Pa mislim da nije teško pronaći posao u Širokom Brijegu, ali dosta mladih odustane zato što zna kakva je situacija i kako trebaju neke veze, vezice da se to dogodi. I onda vrlo lako ljudi odustanu. Ono što trebaju se definitivno aktivirati pa probati pa šta bude. Mislim da to stvarno ne utječe na ništa ako probaju se negdje aplicirati pa kako ispadne. Ono što ja mislim da ima ovdje stvarno potencijala, ali trebamo gurnuti mlade da vide, da osjete koliko je bitno biti aktivan i onda kad budeš aktivan da je vrlo lakše naći i sebe i neki svoj potencijal koji oni nose možda što nisu otkrili dok su bili aktivni.